Pa policija je sinoć obustavila potragu i na kopnu i na moru, s obzirom da smo utvrdili da su sve osobe na sigurno. Nadalje, Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska u suradnji sa Državnim odvjetništvom u Dubrovniku, Državnim inspektoratom i Lučkom kapetanijom provodi krim istraživanje kako bi utvrdili sve činjenice koje su dovele do tog događaja, a po završetku tog krim istraživanja mi ćemo obavijestiti sve nadležne institucije. I koliko je sve skupa osoba pronađeno, koliko je njih sada na sigurno? Pa 11 osoba, za 11 osoba se u početku tragalo.